Porta Novi imamo čitav niz sadržajnih dana. U njima dominiraju sezonska sniženja koja sada dosežu svoj vrhunac, pa se može kupovati po sniženim cijenama do čak 70%. Zaputite se do svoje omiljene shopping destinacije i ne propustite shopping po najpovoljnijim cijenama. Vikend je kao i obično bio pun događaja. Tako nas je već u petak u lounge baru Waldinger svojim zvonkim glasom i lijepim stasom zabavljala Lea Mijatović. Ovo je više nekako, ja bih rekla, kazališni ambijent i sviđa mi se za evo prvu priliku da dođem tu kao samostalni izvođač. Drugi put kad se nakupi malo više tih autorskih pjesama, potrudit ćemo se da to bude nekakav malo veći koncert, je li baš onako koncertnom ambijentu gdje će se i pjevati i plesati. A u subotu smo mogli pomoći onima kojima je najpotrebnije svojim sudjelovanjem u akciji Otvori ormar, otvori srce. Sva prikupljena roba ovim putem prosljeđuje se Crvenom križu Osijek. Osim humanitarne geste darivanjem odjeće, bilo je prigoda napraviti jednu od najplemenitijih gesti, jer je u Porta Novi organizirano dobrovoljno davanje krvi. Gradsko društvo Crvenog križa Osijek i Klinički zavod za transfuzijsku medicinu KBC Osijek organizirali su redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Porta Novi. Nikad ne znate zapravo kada će krv nekome od nas zatrebati. Neke statistike govore da svaka osoba barem jednom u životu zatreba krv kao lijek. Tom logikom bi bilo normalno da svako od nas barem jednom u životu da krv, da bi te zalihe bile dostatne. I djeca su dakako došla na svoje. Svi klinci u dobi od 2 do 5 godina mogla su se pridružiti u subotu u Porta Novi programu igre, učenja, zabave, natjecanja i vrijednih nagrada. Mnogi su čuli za popularne bicikle bez pedala koje djeca naprosto obožavaju i koji su postali neizostavni dio svakodnevice djece koja ga posjeduju. Svi oni koji su htjeli probati, a nikada ranije nisu, mogli su se priključiti školi za početnike, a sve je bilo prilagođeno kategorijama po godinama. A ovoga je vikenda radost darivanja, koja u Porta Novi nije vezana samo za blagdane, osjetilo i četvero daljnjih pobjednika nagradne igre Moja želja je. Negdje oko Božića istaknuli su svoje želje na listićima, te su u okviru sjećanskog izvlačenja dobili poklon bon u trgovini CCC, kako bi ispunili svoje želje za novim cipelama. Vi ste se isto igrali i dobili. Da, tako je, da. Prije Božića, tako je ispalo. Umirovljenik, zadovoljan. A šta bi rekao? Iz Baranje, Kneže Vinogradi, čujem susjeda iz Karanca. Tako, zadovoljstvo je sve, svaki poklon je drag, to je to. Na infopultu jednostavno, stavila sam svoje podatke, napisala svoju želju i dobila. Kako je glasila ta želja? Želja je glasila da bi željela jedne lijepe cipele i da sam vrlo zahvalna na tom poklonu. Djeci je odjeća manja briga, no zato im je dobra zabava na prvom mjestu, pa su Porta Novi bili na pravom mjestu, kad su ove nedjelje došli na predstavu Veseli medvjedići. Predstava koja je na repertoaru već više valjda od 30 godina, glumci su se mijenjali, ali generacije nove opet vole pogledati Vesele medvjediće, uvijek prihvatljivo i slatko, eto. To je jedna od nedjeljnih zabava za klinca, mi zapravo njega sad učimo na ove predstave i ovo je zapravo super prilika kako doći svakom malim djetetom na predstavu, a da se ne osramotiš da moraš izlaziti iz kazališta, jel, obzirom da treniramo ga za kazalište, ali Porta Nova je dobro to upriličila za ovako male klince i malo veće. Nedjelja prije podne je ovo odličan način za provesti se, zabaviti se. Sljedeći tjedan donosi nove aktualnosti. 1. veljače je portastična srijeda, a to znači shopping po dodatnim sniženjima. 3. veljače u lounge baru Waldinger, Apokalipso i Emina Arapović priređuju besplatan koncert. 5. veljače pak priključiti svoje dijete besplatnoj maloj školi kuglanja u G-Bowlingu. Vidimo se!